Dobro večer, buonasera, dobrodošli nam i benvenuti. Evo, mi smo jedna obrazovna ustanova, ali ove godine prvi put imamo priliku predstaviti se i pokazati što smo napravili, odnosno izložbu povodom 70 godina strukovnog obrazovanja u Rovinju. Ovo je jedna malena izložba i formom i nema samo nekakav edukativni karakter, već i vizualni, da nam na neki način uljepša ovaj naš prostor i zapravo nam prati 70 godina strukovnog obrazovanja. Zašto strukovno obrazovanje u Rovinju? Pa sasvim jasno, već od 50. godina Rovinj postaje važno središte i ima potrebu, nekakav imperativ, educirati buduće učenike u turizmu, ali i industriji. Pa upravo iz 50. godina zapravo iseže naš prvi dnevnik koji nam priča mnoge zanimljive priče o suživotu hrvatskog i talijanskog jezika, priča nam zapravo o djeci koja su dolazila iz mnogih dalekih krajeva, priča nam o mnogim putovanjima na koja su naša djeca otišla zajedno sa svojim mentorima, odnosno učiteljima. Ova izložba nema nekakvu ambiciju biti kronološki točna, nego nam priča o malim crtica iz upravo tog lijepog suživota učenika i profesora. Što možemo saznati iz nje? Možemo saznati da zapravo početci strukovnog obrazovanja ne počinju u ovoj školi, već počinju u jednoj drugoj. Imamo informacije da je prva zgrada u kojoj se obrazovanje dešavalo škola Vladimira Nazora. I zapravo prolaznici čak i danas u praktikumu, odnosno u prostorima gdje se danas održava nastava informatike, mogu pronaći čekić i nakovanj na željeznoj ogradi i zapravo možemo samo pretpostaviti kako je izgledala nastava tada u tom prostoru. Ova naša zgrada je nekad davno služila isto u obrazovne svrhe, ali je zapravo čuvala i obrazovala vrtićance. Znači, do prve polovice 20. stoljeća ona je dječji vrtić. Mi dolazimo nešto kasnije i treba reći da je ova zgrada kroz 70 godina promijenila 9 naziva, iako smo uvijek na istom mjestu, znači mi smo u 9 različitih institucija. Zanimljivost je da, iako danas mislimo, većina naše djece su putnici, ali ono što mi smatramo putnicima nisu bili putnici nekog prošlog vremena. Mi smo zapravo u ovoj školi obrazovali djecu sa otoka, iz Rijeke, iz Gorskog kotara, pa čak i iz Novog Sada. I da bi se mogla ovdje obrazovati, oni su ovdje i živjeli. Tako da im je škola bila ne samo obrazovna institucija, nego i dom. Naravno, u školi su se uvijek dešavale nekakve nepodopštine, pa mi takve nepodopštine možemo i čitati iz dnevnika. Znamo da su djeca nekada i bježala sa nastave, kao što je to i danas, ali u 63. smo našli jedan zapis u dnevniku da je jedno dijete čak i pobjeglo preko granice i otišlo iz ondašnje Jugoslavije. Što reći, djeca su uvijek bila djeca će uvijek biti djeca, a vas, ukoliko imate još vremena, pozivamo da dođete i sami istražite ovu izložbu.